šetamo po Cipru. Kica služi svrsi, iako se ovdje vozi krivom stranom, ali snalazim se. Hvala ekipi za Kicu. Najste bolji, šta da vam kažem, ajde počastit ću vas večeras pićem, šta ćete sad? Visok momak patenak, izgubio opanak. Visok momak patenak, izgubio opanak. Izgubit će i šeširi glavu. Ćao ekipa i dobrodošli natrag na kanal. Kao što se već dalo zaključit, evo me na Cipru. Prije koju godinu sam nabasala na neke ultra jeftine karte za Pafos na Cipru i onda šta ću nego pravac Cipar. Bilo je par dana prije Božića i sićam se da je tamo bila moja ekipa sa Tenerifa, točnije iz Beograda. Oni su mi riješili kod nekog pajde svoga rentanja auta za neku smišnu cifru. Onda su me dočekali u mome hotelu i tamo smo napravili žurku i evo kako dočekivan jutro na bazenu sa mamurlukom žešćin. Ali dobro, i to je valjda čar. S obzirom da su zimski dani onako malo kraći, nakon kratkog odmaranja tu na bazenu, odlučila sam sist u auto i pravac na jedno meni od najbitnijih mista u Pafosu. I evo, sad sam tu na mistu, na plaži, gdje se prema legendi rodila sama Afrodita. Važno je znati da je Afrodita prema grčkoj mitologiji jedna od najvažnijih božica. Bila je simbol ljubavi, ljepote i plodnosti. Prema Homeru, Afrodita se rodila je kad je Kronos odsjekao Uranovu muškost i bacio je u more, a iz pinušavih valova izronila je sama Afrodita. Ova plaža s njezinim bijelim stinama i tirkiznim morem danas je mjesto gdje se osjeća ta božanska snaga. Svaka posjetiteljica ovdje se osjeća kada je u mitovima, povezana s vječnom ljepotom i strastvenim početkom. Zato kad kročite u to vode, znajte da svaki val nosi priču o njezinoj moći, a svako kupanje je poput dodira s legendom koja traje stoljećima. I još nešto, kaže se, ako se okupate ovdje u ovome moru, na ovoj plaži, da ćete biti 10 godina mlađi. Tako da, onaj ko se osjeća staro, pravac Cipar. Dok sam bila tu na Afroditinoj plaži, srela sam neke lokalce i takvu nekakvu priču i oni mi kažu da gore poviš te plaže na brdu ima neki super restoran sa super pogledom. I kad sam došla gore, stvarno super pogled, a hrana je bila top. Ne sjećam se točno cijene, ali znam da je bilo nešto ultra smišno. Krenula sam dalje s autom put hotela, ostatak dana provela na bazenu i samo čekala kad ću navečer ići leći jer još uvijek su se vidjele posljedice od noć ranije. Na red je došlo jedno od najvažnijih arheoloških nalazišta na Cipru, Tombs of the Kings. Naziv zvuči moćno, ali odmah da razjasnimo, ovdje nisu pokapani kraljevi. Ime su dali arheolozi u 19. stoljeću jer grobnice izgledaju impozantno. Ali u njima su zapravo pokapani visoki državni dužnosnici, aristokracija i bogate obitelji. Kompleks datira iz 4. stoljeća prije Krista, iz razdoblja kad je Cipar bija pod snažnim utjecajem helenističke Grčke. Nakon smrti Aleksandra Velikoga njegovo carstvo se raspalo, a Cipar dolazi pod vlast
Ptolomejovića iz Egipta. Upravo tada Pafos postaje administrativno i političko središte otoka. Grobnice koje danas gledamo nastaju u tom prijelaznom razdoblju između klasične grčke i helenističke kulture. Zanimljivo je da su isklesane direktno u apneničkoj stini. Nisu građene od blokova kamena, nego su u potpunosti izdubljene u tlu. Kad Rimljani 58. godine prije Krista preuzimaju Cipar, Pafos ostaje važan centar. Grobnice se koriste i u rimskom razdoblju, a neke su prilagođavane novim običajima. Rimljani su često spaljivali tijela, ali na Cipru je i dalje bio prisutan i klasični ukop u sarkofazima. Tijekom ranog kršćanskog razdoblja neke su grobnice ponovo korištene, a postoje dokazi da su pojedini prostori služili i kao skloništa ili čak privremena naselja. Dakle, lokalitet nije bio zaboravljen, imao je kontinuitet kroz stoljeća. U vrijeme kad su nastajale ove grobnice, društveni status bija je iznimno važan. Način ukopa pokazivao je moć obitelji. Što je grobnica bila veća i kompleksnija, to je status pokojnika bija viši. To je bio jasan simbol društvene hijerarhije. Tijekom stoljeća lokalitet je bio izložen pljačkama. Grobnice su otvarane i opljačkane, osobito u rimskom i kasnijem razdoblju. Zlato, nakit i vrijedni predmeti nestali su davno prije modernih arheoloških istraživanja. Sustavna istraživanja počinju krajem 19. stoljeća, a kroz 20. stoljeće lokalitet je detaljno dokumentiran i zaštićen. Danas je dio UNESCO-ve svjetske baštine zajedno sa ostatkom arheološkog područja Pafosa. Ono što ovaj lokalitet čini posebnim jest njegova veličina i očuvanost struktura. Imamo više od 100 grobnih komora raspoređenih uz obalu. Neke su jednostavne, dok su druge arhitektonski razrađene, sa kolonadama i višim prostorijama. Zanimljivo je i to da se unatoč imenu groblje kraljeva niti jedan natpis ni arheološki dokaz ne povezuje ovo mjesto sa konkretnim kraljevima Cipra. Naziv je ostao zbog dojma koji prostor ostavlja, ali povijesno gledano riječ je o groblju elite. Zanimljivo kod Tombs of the Kings je to što ove grobnice uopće nisu građene kao klasične grobnice, nego doslovno kao kuće. Kad uđeš unutra ne vidiš samo jednu komoru za sarkofag, nego cijeli raspored prostorija oko središnjeg dvorišta. Imaš stupove, imaš hodnik, imaš niše koje izgledaju kao sobe. Sve je organizirano kao da je riječ o stambenom prostoru, samo pod zemljom. Ideja iza toga dolazi iz antičkog vjerovanja da smrt nije kraj, nego nastavak postojanja. Zato je dom za zagrobni život mora nalikovati stvarnoj kući. Bogate obitelji gradile su grobnice koje su održavale njihov društveni status, pa su imale arhitektonske elemente kakve bi inače vidjeli na vilama tog vremena. Drugim riječima, ovo nisu bile samo rupe u stini za pokop. Bile su pažljivo planirani podzemni domovi za vječnost. Zanimljivo, a? Nakon ručka svi smo se našli kod mene u hotelu i odlučili odigrati partiju biljara. Naravno, krenulo je ozbiljno, a završilo standardno. Malo prozivanje, malo smijanjem i pričama kako je neko pustio partiju namjerno. Malo chill, malo natjecanje, taman da se probavimo prije večere. Kad je pala noć, krenuli smo prema centru Pafosa. Prošetali smo glavnim trgom, prošli pored općinske zgrade, fontane i cijelog tog administrativnog dijela grada koji navečer dobije baš lipu atmosferu. Svitla, lagani povjetarac, ljudi šetaju, baš ono pravi mediteranski džir. I naravno, mene je uvatila glad. U jednom trenutku više nisam mogla ignorirati želudac, pa sam se odvojila i otišla na vafle. Prioriteti su jasni. Nakon što sam to riješila, vratila sam se ekipi koja je u međuvremenu našla jedini gradski kafić koji je tada još radio. Tamo smo upoznali ekipu lokalnih ribara. Klasika, priča krene spontano, a završi s planovima. Razmijenili smo par savjeta, oni su nam dali priču o lovu i na kraju smo se dogovorili da sutra ujutro rano idemo s njima na rivu pecat ribu. Da se moći digniti. Se bude more zna njih, more znate ljude. Prije jutra u zoru s galebima na moru, na poštama sunce čekaju.
Nakon totalno neuspješnog pecanja na rivi, ugledan u daljini iguane. Žena ih šeta kao pase. I u tom trenutku susretnu nam se pogled. Stanemo obe. Znamo se, ali nemamo pojma odakle. Par rečenica kasnije shvatimo da se znamo iz nekih starih davna. I naravno završimo zajedno na doručku, znači dođeš na Cipar lovit ribu, ne uloviš ništa, ali zato uloviš božanstvo iz prošlosti. Fora, zar ne? More, more duboko, da Bog da prisušilo, ja sam ga priletija, skoro me ugušilo. I svaki put kad val me trisne, moje srce sa njom risne, kaj igra na masline, kad je bura ošine. Na kraju te iste rive nalazi se Paphos Castle, jedno od najprepoznatljivijih građevina u gradu. Danas izgleda kao mala kamena tvrđava na samoj obali, ali za nje stoji jako duga i burna povijest. Prva utvrda na ovom mjestu izgrađena je još u bizanskom razdoblju, oko 7. stoljeća. Njezina svrha bila je zaštititi luke od napada s mora, posebno od arapskih osvajanja koja su to vrijeme bila česta po Mediteranu. Kasnije u 13. stoljeću područje preuzima Luizgijani, francuska dinastija koja je vladala Ciprom nakon križarskih ratova. Oni dodatno utvrđuju luku i proširuju obrambene strukture. Tvrđava tada ima i 2 kule koje čuvaju ulaz u luku, povezane lancem koji se po potrebi mogao podići kako bi poblokirao brodove. U 16. stoljeću dolaze Mlečani. Oni su kontrolirali Cipar zbog njegove strateške pozicije između Europe i Bliskog istoka. Međutim, kad su shvatili da je nemoguće dugoročno braniti otok od Osmanlija, 1570. godine sami su srušili dijelove utvrde kako je neprijatelj ne bi mogao koristiti. Ubrzo nakon toga Osmanliji osvajaju Cipar i ponovo grade tvrđavu u obliku kakvog danas vidimo. Većina današnje strukture potječe upravo iz osmanskog razdoblja. Osmanlije su je koristili kao vojnu utvrdu i stražarnicu za kontrolu luke. U 19. stoljeću dolaze Britanci, tijekom britanske uprave tvrđava više nema vojnu funkciju nego služi i kao skladište soli. Pafos je kroz povijest bila važna trgovačka točka. Kontrola luke značila je kontrolu trgovine, a to je značilo moć. Danas Paphos Castle više nema vojnu ulogu, postaje simbol grada i mjesto održavanja kulturnih događanja, uključujući poznati Paphos Afrodite festival, gdje se ispred tvrđave organiziraju operne predstave pod otvorenim nebom. Kad stojite ovdje gledate građevinu koja je prošla kroz ruke Bizanta, križara, Mlečana, Osmanlija i Britanaca, svaka vlast je ostavila svoj trag, ali tvrđava je ostala. Nakon ručka ponovo sam se našla sa svojom ekipom u Paphos Archaeological Parku i odmah ti se u oči zabiju podni mozaici. Ali ovo nisu samo lipi uzorci. Svaka scena ima svoju priču i svaki bog koji je tu prikazan zapravo govori nešto ljudima koji su ovdje živjeli. Pa krenimo sa House of Dionys. Tu se vidi satire Dionisa s vinom, sve te detalje. Vlasnici su birali baš Dionisa jer su htjeli pokazati da uživaju u životu, da su kulturno obrazovani i da znaju cijeniti umjetnost. To je njihov način da kažu mi znamo šta je zabava i kultura, a ovo je naš status. A tu se nalazi i House of Theseus. Tu su prikazane mitološke borbe, Tezej i Minotaur, heroji, bogovi. I zašto baš oni? Zato što vlasnici žele pokazati hrabrost, moć, mudrost. Kad gosti uđu u kuću, već mozaici pričaju priču o vrijednostima domaćina. Nije samo ukras, već simbol identiteta. Zatim je tu i House of Aion. Ovdje vidimo boga Aiona i godišnja doba. Aion predstavlja vrijeme i vječnost. To je fascinantno jer govori da su ljudi ovdje razmišljali o životu i nasljeđu, o tome šta ostaje nakon njih. Kamenčići na podu nisu slučajni. Svaki detalj, svaki lik odražava filozofiju i ukus vlasnika. I dok hodaš kroz ove vile, primijetiš da nisu samo luksuzne, imaju dvorišta, hodnike, sobe za obitelj i zabavu, blagovaonice i svaki prostor ima svoj mozaik. Znači kad uđeš u sobu, odmah vidiš priču, a priča govori o bogatstvu, obrazovanju i mitološkom znanju vlasnika. Najzanimljivije je koliko je sve očuvano. Boje su još žive, detalji precizni. Možeš gotovo zamisliti kako su vlasnici primali goste, slavili bogove, pričali o životu i politici dok su prolazili kroz sobe ukrašene mitološkim motivima. To je kao da hodaš kroz antički život, ali uživo.
Ovi mozaici i kuće nisu tu slučajno. Vlasnici su birali bogove i scene koje održavaju njihov karakter i društveni status. Dionis za ljubav prema životu i zabavi. Tezaj za hrabrost, a i on za mudrost i vječnost. Svaki izbor je bija poruka svitu. Ako ste ikad razmišljali o tome šta znači živjeti u antičkom luksusu, ovo je mjesto koje to najbolje pokazuje. Svaka kuća, svaki mozaik i svaki detalj je prozor u antički život Pafosa. Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lantiremo, dorime, ameno, o manare imperavi, ameno, dimere, mantiremo, ameno. Korak po korak došla sam do Agija Solomoni katakomba u Pafosu. To je jedno od najstarijih i najzanimljivijih mjesta u gradu i kombinira arheološku, vjersku i legendarnu priču. Agija Solomoni katakomba je podzemni kompleks koji je prvotno bio sklop grobnica, isklesanih u stini u helenističkom razdoblju prije puno vremena. Kasnije je, kako se kršćanstvo postalo dominantno, jedna od tih komora preuređena u malu kršćansku kapelu sa freskama iz 12. stoljeća i drugim ostacima starog slavlja. Sad, prema lokalnoj tradiciji, Agija Solomoni je bila žena koja je prihvatila kršćanstvo u vrijeme rimske vladavine i odbila idolopoklonstvo. Da bi izbjegla progon, sakrila se u špilju koja je danas dio katakombe, no rimske vlasti su zazidale ulaz, ostavivši je ovdje. Legenda kaže da je kad se špilja otvorila nakon 200 godina, Agija Solomoni izašla živa, što se smatra jednom od prvih velikih čudesa vjere na otoku. Kompleks se sastoji od otvorenog dvorišta, okruženog 5 komora isklesanih u stini, a u jednoj od komora nalazi se mala kapela sa ostacima fresaka iz 12. stoljeća. Tu su i stari grafiti urezani u zidove od stranaca i križara koji su prolazili ovuda u 13. stoljeću, što govori o dugoj povijesti hodočašća i štovanja. I da ne zaboravim, iznad ulaza nalazi se veliko staro stablo, terebrit, vrsta pistačije, koje lokalci smatraju svetim. Ljudi danas na njegove grane vežu šarene krpe ili komade tkanine kao ponude, tražeći isceljenje ili ostvarenje želja, osobito za zdravlje očiju. Ovaj običaj kombinira paganske i kršćanske elemente. Drvo je u antičko doba bilo povezano s duhovnošću i životom, a kasnije je tradicija preživjela u kršćanskom kontekstu. Nakon što smo obišli katakombe, naišla sam na crkvu, mislim da je bila pravoslavna. I svratila sam nakratko da je pogledam. Onda sam se vratila do hotela po svoje stvari, a budući da je bija Božić, odlučila sam završiti dan na Božićnom sajmu i uživati u atmosferi. Ako vam se svidio ovaj video, ne zaboravite stisnuti like i pretplatiti se za još više avantura. Vidimo se u nekom drugom videu i lijep pozdrav! Prva zvona, to je ljubav naša, to je ona što je došla da nas pjesmom počasti. Pjesmom punom lijepih uspomena, za 2 veka srca potrošena. Nek te ovaj Božić na nas podsjeti. Kada ponoć bljesne sa visina, za nas dižem čašu mladog vina, što i želje, što iz ljute potrebe. Svi će anđeli, svi će sveci pjevat pjesmu, ti je samo reci poželi. Božić
bijeli, neka bude